Čak 150 prijavljenih skijaških rekreativki natjecalo se jutros na drugom DM damskom kupu. Iako je bijeli spust na Sljemenu zbog lošeg vremena bio skoro potpuno bijeli, natjecateljice, među kojima su bile i potpredsjednica vlade Đurđa Adlešić, pjevašice Sandra Bagarić, Martina Tomčić i mnoge druge, sretno su stigle na cilj. Veselu atmosferu na Sljemenu dodatno je zagrijala predvožnja Janice Kostelić te naših skijaških reprezentativki Jane Jelušić i Nike Flajs. Na najviši dio postolja stala je 20-godišnja Barbara Fumić, druga je vršnjakinja pobjednice Ana Marija Svrtan, dok je treće mjesto zauzela 37-godišnja Božica Mišak.